Pa dobro, svi nešto, znači kako? Uvijek morate upotrebiti neku narodnu logiku svega. Republika Srpska koja je u negativnom kontekstu gledana u svijetu, a koja je posmatrana kao neki eksces koji se nije trebao desiti, nije ni slušan. Ako hoćete da bude slušan, mora ne samo da govorite, nego da galamite. Ako ne galamite, niko vas čut neće. Znači zato Dodik galami. A ako galamite, onda postoji vjerovatnoća da će vas neko da čuje. Ali, znate, ne smijete ako vodite društvo i ako vodite narod, ne smijete da se spuštate na nivo razmišljanja masa, morate uvijek da idete daleko ispred. I nikada mase nisu razumijele vladare ili ljude koji su stvarali u nekom vremenu, tek su poslije toga razumijeli. Pogledajte Đinđića dok je bio živ, mnogi su ga već za tada već osporavali, tek kada je Đinđić bio ubijen, onda je izašlo 1 milion ljudi da ga isprati. Što govori o jednoj patološkoj situaciji u kojoj se mi, mentalnoj, u kojoj se svi skupa nalazimo.